Aj mogu sam da igra, ali bi bilo 2-0. Za Zlatibor, strelac gola, igrač sa brojem 20, Petrović Vladimir. Izmjera u ekipi Trajala iz igre izašla igrač sa brojem 30 Đurović Filipa, umjesto njega ulazi igrač sa brojem 11 Andrić Aleksa. Hey!
Реала, из игры Владимирца броем 9, Настройся Чурош, а у нас у него Владимирца броем 9, Мишель Лаван. Реала из игры из Владимирца броем 17, Иванович Ильца. Jokić Milan, a umjesto njega ulazi igrač sa brojem 4, Živanović Marko. Izbira ekipi Zlatibora, iz igre izlazi igrač sa brojem 20, Petrović Vladimir.